pa ne znam, meni uvijek kažu da to dolazi od doma. Meni uvijek svi kad me sretnu, ja ću napisati poruku tvoje mami. Tvoja mama je tak divna kak je ona tebe super odgojila, tako da definitivno ja mislim da ima to i veze kakva sam danas zbog moje mame i kako je ona, u kakvom sam stanju ono odrastala i što sam sve to od nje naučila. Ali nekak, naš ja mogu sad izgledat ko da ja imam 35, mislim ono i s poslom kojim se bavim nije to sad nešto puno teško, da se tak predstavljam, ali ili znaš, ono imam vremena. Biću nekad imat ću ja 35 pa ću moći ono izgledat ko 35, tako da meni se nigdje ne žuri, ja polako stignem sad biti studentica pa ću onda kasnije. E, jako puno širiš lijepe poruke. I kroz svoj brand, i kroz uh, utjecaj na mrežama. I uh -huh. e, zapela mi je za riječ, zapela mi je za oko riječ, da širiš zapravo detoks. Da, detoks je. To, je. to je isto nastalo skroz spontano, zato jer ja sam uvijek bila, uh, kad smo još nekad izlazili prije van, uh, onda je bila neka fora, onak, tipa kad imaš jako loš dan ili kad se vratiš iz izlaska, staviš masku na lice, masku na kosu, zapališ svijeću upališ neki dobar film i onda sam ja rekla to je ono detoks cijelog tvog uma i tijela i to sam ona stalno radila u svojim videima i to sam stalno zvala detox i to je sad već postala ona takva fora da mi se ono ljudi fotkaju kad stave maske i to je baš ona već cijela baš to, inače ljudi sad stalno povezuju sa mnom. Ali širiš ga i na drugim razinama, ne yeah. samo toj fizičkoj. Apsolutno, apsolutno I, i stalno baš ono širim tu neku što si rekla pozitivnu poruku, uh, zato jer mislim da Ove sad naše generacije, to je moja generacija. Um, nekak i ova pandemija što se dogodila i, i to što ne mogu ići u školu, pa stalno mi se svi žale da jo ja sam osmi razred, ne mogu završiti u miru, jo ja sam ovo na što je nekak um, jako su čini mi se u zadnjih ne znam tipa godinu i pol ljudi postali negativni. Um, tako da mislim da onak trebaš im reći. Gle i ja sam završila svoju srednju školu isto online. Mm. Nisam, ono, ni ja imala maturalnu kakvu smo svi htjeli. Započela sam isto cijeli svoj faks online. Ne znam ni s kim idem na faks, jer, ono, sve što vidim je, ono, preko kompjutera. Tako da, ono, gle... Takva je situacija, ali neka će biti bolje. Znaš, iduće godine ću upoznat sve, iduće godine će biti, znaš, ono, i nisi jedina koja je tak, imaš uh -huh. jako puno osmaša koji idu sad trenutno online, tako da definitivno tu, tu neku poruku, pogotovo ja koju ljudi toliko gledaju i prate, ako, naša ona sa jednom, jednim svojim videom, bar malo mogu ona dati te neke pozitivne energije kad ljudi gledaju, mislim da ona, da sam već puno napravila. Da.